A nakon toga, prvi koji budu nazvali dobit će dvije knjige na poklon. To ću vam reći, dakle, nakon spota. E sad ovako, imamo dakle dvije knjige za vas. Prvo dvoje koji nazovu dobit će knjigu, a broj telefona ćete upravo sad vidjeti na ekranu. 060-88-2244. Ali dajte da čujete barem o kojoj knjizi je riječ. Knjiga se zove Kako stvoriti uspješne odnose na poslu i u privatnom životu. Knjiga je to u izdanju BBZ-a. Evo, upravo je izašla, a napisao je američki predavač, autor i utemeljitelj brojnih tečajeva iz područja samoaktualizacije, govorništva, usvajanja interpersonalnih vještina i prodaje, Dale Carnegie. Dakle, knjiga Dale Carnegie-a Kako stvoriti uspješne odnose na poslu i u privatnom životu. Moram samo reći to da ako želite ovu knjigu, morate doći na Jabuka TV, dakle na ulicu grada Vukovara 68 i na porti će vas čekati ove knjige. Evo, dakle, dvije knjige za vas. Pa ajde, evo, možemo jednoga uzeti u emisiju. Halo. Dobar večer. Dobar večer. Evo, čujemo se. Jeste zainteresirani za knjigu? Jesam. E, fino, onda ćete ostaviti dakle svoje podatke u režiji, samo ime i prezime i dođete sutra ili kad god već želite na Jabuka TV, znate gdje je to. A predlažem režiji da drugog gledatelja ili gledateljicu preuzme režije, samo mi javite kad su knjige otišle. Jesu, jel da? Da. Večeras smo vam podijelili knjigu, novo izdanje VBZ-a, dakle kako stvoriti uspješne odnose na poslu i u privatnom životu. Ako vas ta knjiga zanima, naravno, odite, što se kaže, u bolje knjižare. Tako se to nekada govorilo.